30 kilometara. Toliko je duga ova prva današnja dionica Marša mira od Nezuka do Liplja. Po 30 kilometara svi ovi ljudi hodat će i naredna 2 dana. Sveukupno propišaći će oko 100 kilometara i to kroz guste šume i teško prohodne planinske krajeve na visokoj temperaturi i do 38 stupnjeva. No kažu, mnogo će im bolnije biti prolaziti mjestima primarnih i sekundarnih grobnica pokraj lokacije na kojima su pogubljene na tisuće ljudi. Mnogima od sudionika ovog marša članovi najuže obitelji. Procjenjuje se blizu 15.000 ljudi koliko ih se u srpnju 1995. pokušalo domoći teritorija pod kontrolom armije Bosne i Hercegovine i spasiti si život. Na cilj ih je stiglo manje od petine. Ostali su ubijeni u zasjedama ili zarobljeni, a potom i pogubljeni. Dio onih koji su preživjeli taj marš smrti svake godine sada u Maršu mira prolaze istim putem, samo u suprotnom smjeru, od Nezuka ka Potočarima, kako bi odali počast žrtvama, podsjetili na zločine i zatražili pravdu. Ove godine, na 20. obljetnicu genocida, u tome im se pridružilo do sad najviše ljudi.